Vidiš, dole kao da svijetli. Ima više riba nego što sam mislio. On je u mreži, riba će proći ispred njega i onda bum. To je čudovišni som, ljudi, pogledajte ovo. Tamo je mala konjača. To je velika zmija, ljudi. Je li to zmijoglavac? O, Isuse moj. Imamo jednog! Pozdrav BFP Nation, dobrodošli u novi video. Danas smo ovdje na kanalu koji je nekad bio pun riba, kornjača, zmija, možda čak i aligatora. Bio je prepun života, ljudi. Prije je to bio kanal normalnog izgleda, a sada su ga potpuno uništili. Ovo mjesto je nekad imalo stvarno cool ribe. Siguran sam da ih još uvijek ima, ali ne na razini kao prije, ljudi. Ovdje smo snimili zanimljive videe s plavim rakovima, afričkim ciklidima i velikim dođo vijunima. Super iskustvo, ljudi. Čak smo istraživali i onaj tunel tamo i pronašli stvarno zanimljive ribe koje su živjele unutra. Ali sada, kao što vidite, sve je to samo ruševina. Sve to zatrpavaju. Ljudi, skoro su ga uništili. Prije par mjeseci ovdje smo snimili video spašavajući što više zanimljivih akvarijskih riba iz ove zagađene vode. Ulovili smo mnogo riba. Sada, ljudi, kao što možete vidjeti, puno je uži i blizu su toga da ga potpuno zatrpaju. U redu? Dakle, moramo brzo djelovati. I evo nas opet u drugom dijelu da spasimo još riba. Pogledajte ovdje. Ovdje ulazi tunel. Upravo je padala kiša. Dakle, malo vode zapravo ulazi, što je dobro. Ovo je dobro za ribe. Znate, to će malo podići razinu vode. Ako pogledate ovdje, voda je sada vrlo plitka, a ovdje ima velikih riba. Pogledajte onu tamo. To je divovska pjegava tilapija. Vidiš li? Pjesak se miče. Što? Čudno je. Čekaj, zapravo ima puno više riba nego što sam prvo vidio. Dobro, to izgledaju kao dvije tilapije. Samo skeniramo tamo. O, tamo je jedan plavo škrga sunčanica. Puno je riba, a kao što možete vidjeti, voda je jako niska. Voda je prljava, zagađena voda. Samo ćemo ih sve uzeti i premjestiti niz kanal do mjesta gdje se otvara. Ali zanimljive stvari za koje znamo da su ovdje iz prijašnjih iskustava. Zapravo ćemo ih odnijeti natrag i staviti u moje ribnjake u dvorištu. Moje akvarije, sve te zanimljive stvari. Pa smo ponijeli neku opremu sa sobom. Imamo mrežu, imamo nekoliko kanti i ići ćemo skroz dolje. Samo ćemo hodati niz ovaj potok. Jako sam uzbuđen, idemo! Zapravo, znate što? Vjerojatno bih mogao samo ovom kantom uhvatiti ovu ribu ovdje. O ne. Nasukao se. Ideš u kantu, ekipa. Ovo ovdje. Ovo je pjegava tilapija. Wow, možete vidjeti po njegovom trbuhu ovdje. Vrlo je mršav, uvučen i prazan trbuh. Vjerojatno nije jeo već neko vrijeme. Ovdje je mnogo ptica koje love male ribe. Veće ribe će vjerojatno preživjeti. Ne mislim da će ptica uhvatiti ovog frajera. Dakle, ovo je prva riba koju smo spasili. Stavit ćemo ga u kantu i kasnije premjestiti niz kanal gdje je veći. Nadamo se da će preživjeti. Gdje su otišli? O, tamo su, vidim ga. U redu. Idemo to napraviti. Dobro, baš ovdje. Malo je mutno, ali mislim da sam ovdje vidio dvije ribe. Uhvatio sam ih oboje u mreži. O ne, tu je i drugi. Imam ga, imamo dva. Ulovili smo pjegavu tilapiju, a ovo su plave tilapije. Oh moj Bože, ne znam zašto mi se ovo uvijek događa. Došao sam ovdje pokušati spasiti ove ribe, a one mi vraćaju tako što me poliju prljavom, zagađenom vodom. Sreća tvoja što sam dobar. I dalje ću te spasiti. U redu. Ljudi, mislim da ćemo kad već imamo 3 velike ribe, utovarimo ih u kamion, odvezimo do kanala i pustimo. Pa možemo nastaviti. Već ih imamo toliko. U očima mi je, po licu mi je. O Bože. Da, to nije dobro. Prestani. Što je to? To je velika sunčanica. To je dobro. Spašavamo i malu domaću vrstu. Vidi tu veliku plavu sunčanicu. Pojavila se iznenada i kao da je rekla: hej, spasi i mene, buraz. Dobro, ljudi, upravo smo se spustili cijelim kanalom i sada, kao što vidite, ovdje se jako otvara. Ovo je potpuno legalno. Dozvoljeno vam je pustiti ribu koju ulovite u istoj vodi u kojoj ste i ulovili. Dakle, tehnički ovo je dozvoljeno, ljudi. Možemo spasiti ove ribe ovdje. Eto ih.
O, spremne su za otići, super. U redu ljudi, već smo spasili 4 ribe, a prošle su samo 2 sekunde. Vraćamo se dolje vidjeti što još ima, nadamo se zanimljivim akvarijskim ribama. U redu ljudi, vratili smo se ovdje kod tunela, sada imamo malu mrežu. Počet ću loviti mrežom da vidim šta možemo uloviti. Već smo izvadili većinu većih riba. A sada ćemo vidjeti gdje se skrivaju sve te male ribe. Ovdje ih ima puno. Pogledaj! Pogledaj ovo. Mogu ući tamo. To je bila kao mala špilja. O Bože, imamo puno blata. Da vidimo. O Bože moj. Već, to je afrički ciklid. Dobro, još su ovdje. To je tako sjajno. To su male gambuzije, ali ovaj ovdje je fora. To je čini se mabuna. Wow, taj je stvarno lijep. U redu. To dokazuje da su ove male akvarijske ribe još uvijek ovdje, iako je voda niska. Tužno je vidjeti kako je ovo mjesto uništeno, a nekad je bilo puno riba. Stavit ćemo ih u kantu, super. U redu ekipo, sada hodamo niz potok. Ovdje postaje stvarno plitko, mislim pogledajte ovo. Doslovno je nekoliko centimetara vode. Ima puno malih riba, ali ne vidim ni jednu veću. I ne mislim da one zapravo mogu ovdje živjeti. Prebrzo sam zaključio, pogledajte ovo, mali pastorski grgeć je tu. Da, on samo pliva protiv struje. To je mala beba pastorskog grgeća. Vode je jedva dovoljno za preživljavanje, pa ćemo ga staviti u kantu. Wow, ljudi, već spašavamo puno riba, jedva čekam što ćemo još otkriti i nadam se da ćemo večeras spasiti još više. Što vidiš? Ne znam, ribe. O Bože, čekaj, to je jaguar, Helen. Moram ga uvatiti rukama. To je jaguar. Helen je ugledala veliku ribu i rekla, vidim ribu! Uhvatio sam ga sa rukama, zezate me. Ovo je super ekipo. Uvatili smo ih ovdje više puta, ovo je dobar primjerak, stvarno fora ciklid. Najdraža stvar kod ovih riba su mi njihova usta. Kad love zapravo samo usisaju ribu ovako, kao usisavač. Pogledajte ta usta. Riba će proći točno ispred njega i onda bum, baš fora. U redu, stavimo ga u kantu, pa uzmimo aerator za naše ribe. Samo da budemo sigurni da će preživjeti. Ovo ćemo kasnije staviti u ribnjak, ali sada ide u kantu. O Bože, ovdje je još jedna riba. Gledaj, vidiš li ga? Ne. On je dolje, treba mrežu. Pazi na njega. Ne vidim ga uopće. U redu, idemo. U redu, imamo puno blata ovdje ljudi. Vidjeli smo ribu dolje. Da vidimo jesmo li ga uhvatili. O Bože. Ova voda je prljava. Možete reći mi da smo ju uhvatili, izgledala je kao stvarno fora riba. Odvratno je. Mislim da ga nismo uhvatili. Mislim da ne može otići. Trenutno je zarobljen na kopnu jer je preplitko. Možda ako samo pričekamo, opet ćemo vidjeti tu ribu. Ali to stvarno nije dobro. Izgledalo je kao mali zmijoglavac. Vidim ga! Stvarno? Ako je bijelo, bilo je točno tamo. Vidim ga, on je tamo. Tada! Ljudi, upravo nam je ovaj pobjegao. Što je to? Čekaj, što? Ne smijemo mu opet dopustiti da pobjegne. Imam ga! U mreži je! Pogledaj ovo! Što? To je jedan od tih pike ciklida. Dečki, ovdje smo prije ulovili 2 male bebe pike ciklida. Pomalo izgledaju kao zmijoglave ribe. Koliko je to ludo. Ove ribe je legalno zadržati, pa ih možemo zadržati. O ne! Stavit ćemo ga u kantu i onda ćemo uključiti ovaj aerator kako bi ove ribe ostale zdrave i žive. Ali to je sjajno. Helen, stvarno si nevjerojatna. Uočila si 2 ribe. Jedna je bila jaguar, a druga pike ciklid. To je stvarno nevjerojatno. Stavit ćemo ga u kantu. Ne znam koliko riba imamo. Imamo neke stvarno super. To je sve što znam. Nastavit ćemo i vidjeti koliko ih možemo uloviti. O moj Bože. Pogledaj. Sada iskaču van. Pogledaj, iskače van. Evo još jednog. Ovdje je još jedan. Ovaj izgleda, ovaj ne izgleda dobro. To je pjegava tilapija. To je ženka. Stvarno lijepa. Jesi li živa? Mislim da je živa. To je pjegava tilapija. Bila je skroz gore u pličaku. Pogledaj ovog tipa. Sigurno nas je čuo i kao da nas je dozivao. Ovo je veliki stari majanski ciklid. To je veliki stari majanski ciklid. Wow. Prestani me prskati. Učini to opet. Mislim da me ovaj stvarno testira upravo sada. Stvarno? Ok, sad punimo drugu kantu za ribe koje ne nosimo kući, već ih prevozimo niz kanal. Imamo majanskog ciklida i pjegavu tilapiju koja nije bila ljubazna prema meni. Ali sada ćemo ljudi nastaviti ići tamo dolje. Čini se da postaje dublje kako idemo dalje. Možda ima više riba pa ćemo vidjeti što ćemo pronaći. Pogledajte kako je to odvratno. Ne znam šta je to, ali stvarno je gadno. Mala riba je ovdje. Mala riba.
Ej, stani tu, stani! Prekini se opirati. Gledaj, dođi u moje ruke. Molim te. Mislim da je afrička. Da, jest. O moj Bože. Doslovno mi je upravo ušla u ruke. To je tako smiješno. To je još jedna mabuna. Trenutno ima toliko buba. O Bože. Tamo mi je ova mala afrička ciklida doslovno uplivala u ruke. Oh, i evo ga. Super. Idemo dalje. U redu, idemo. Približavamo se tunelu. Osjećam, čujem ribe. Čujem ribe. Ima riba ovdje dolje. Čujem ga, čujem i prskanje. Gledaj, tu je. Pogledaj ovog tipa. Velika pjegava tilapija. Uđi u mrežu, prijatelju. U redu, moramo ga sada uhvatiti, ljudi. Čujem još. Čujem još. Gore su, gore su. O Bože, to je som. To je čudovišni som, ljudi. Pogledajte ovo. Što? To je divovski somić. O Bože. Pogledaj ovog tipa. Prijatelju. Čini se da je išao nizvodno. Stani, odmah prestani. Ovo je som, ljudi. Pogledajte koliki je. Jednog smo ovakvog već ulovili i nazvali ga Butthead. Dobro mu ide, ljudi. Tako su odvratni. Pokušamo me ugristi. Ipak ćemo ga spasiti. To je stvarno super. Ulovili smo soma, ljudi. Evo te cijevi o kojoj sam pričao. O moj Bože, to je zmija. O ne. Povuči se. Ne. Povuci se. O da. Ne, nećemo zmijama. Krenimo, natovarimo ih. Neću kući voditi Buttheada 2.0, ali spasit ćemo ih. Kanta je trenutno puna. Dakle, nakon što ubacimo ove ribe, odvešćemo ih niz kanal gdje je širi. Zapravo ćemo ih spasiti. Imamo unutra 4 ili 5 riba. Vidjeli smo zmiju dolje. On mi je malo na putu tamo gdje želim ići uhvatiti ove zanimljive ribe. Tamo su obično. Možda ćemo morati biti hrabri, Helen, i samo... Malo me strah. Da, velika je zmija. Ne znam vrstu, ali snaćemo se, ljudi. Gledajte ih kako plivaju. Super, ljudi, spasili smo sve ribe. Vratili smo se na mjesto gdje smo vidjeli zmiju. Bila je ovdje dolje i nestala je. Točno gdje je Helen, ne znamo kamo je otišla. Malo je zastrašujuće, ali pravit ćemo se kao da se to nikada nije dogodilo. Isuse, tamo je mala kornjača. Šali se. Dobro, je li ovo zamka? Tamo je bila zmija. Gledaj, vidi mu mala glavica. Bože moj, baš je mali. Presladak je. Ne znam koja je to kornjača, ali cijela je prekrivena gadnim algama. Pogledaj to, odvratno je. Alge su posvuda. Što si radio? Pretpostavljam da ćemo ih ostaviti na miru. Kornjače mogu biti na kopnu i u vodi. Ne treba im puno vode. Vratit ćemo ga gdje smo ga našli. Smještaš mu. Zmija. Da, možda bismo ga trebali staviti dalje od te zmije. Premjestit ćemo ga niz kanal gdje mu zmija neće nauditi. Evo tunela o kojem sam pričao, ekipo. Jako sam uzbuđen. Ubacit ćemo naše mreže unutra i vidjeti što možemo izvući. Možda izvučemo i tu zmiju, ali pretpostavljam da će biti i ribe. O moj Isuse Kriste, što je to? Što je to? Ovdje je i riba. Pogledaj tu. Polako. Ne znam šta je to bilo. Ovdje ima mnogo velikih riba jer je ovo najdublji dio potoka, pa su se sve ovdje skupile. Gledaj tamo, to je pjegava tilapija. Još jedan divovski majanski ciklid. Ovo je zastrašujuće. Koja je to bila velika riba? Mislim da je ovdje. Još jedan som, jesi li vidio? Nisam ga vidio, sam sam stavljao mrežu u vodu. Tu je još jedan som. Još jedan mali Butthead, sladak i simpatičan, puno manji od ostalih. U redu. Ovdje ima puno ribe, dečki. Punimo kantu i nastavljamo s mrežom. Vidjet ćemo koliko riba možemo spasiti. Imamo još jednog malog soma. Ide u kantu, kasnije ćemo ga premjestiti niz potok u videu. Što je ovo? Zmija ide prema nama. Helen! O Bože. O moj Bože. Mislim da je to bila zmija. Ovo je strašno, ljudi. Ne vidim u vodi. Ovdje je bila zmija, upravo sam vidio veliku ribu, zagrabit ćemo ispod ove cijevi. Ride! Vidim jednu u pukotini. Imam ga! Još jedna divovska pjegava tilapija, ljudi. Večera smo ulovili puno ovih i njega ćemo staviti u kantu. Još jedna lijepa pjegava tilapija. O moj Bože, što se dogodilo? Opet sam ulovio soma. Ozbiljno. Pogledaj koliko ribe sada vadimo odavde. Ovo je stvarno super. Ovaj je velik, najveći do sada. Pogledaj koliki je taj som. To je pravi veliki dečko. To je pravi Butthead. Svi ovi somovi zovu se Butthead somovi, dečki. Od sada su to Butthead somovi. Ali bilo je nešto veće, puno veće i napalo mi je stopala. Stavit ćemo ga u kantu i nadamo se da ćemo saznati šta je to bilo. Velika zmija, ljudi. Ne znam vrstu, napišite u komentarima. Zmija je tamo ispod pukotine.
Isuse, čekaj, što je to? O moj Bože, nestao je. Jeste li vidjeli tu ribu? To je bila velika riba. Nema šanse, Helen. To je Oskar. Prekrasan je, kako je lijep. Isuse, Bože, ludim, ogroman crveni Oskar, nema šanse. Imamo pjegavu tilapiju, ne mogu vjerovati, dečki. Izgledat će super u Oskarovoj vojsci. Napravili smo ribnjak samo za Oskare, moje omiljene ribe. Pratit ćemo ovog u kantu s ulovom i nastaviti sortirati ribe. Ovo je ludilo, dečki. Uzet ćemo našeg novog Oskara, ova riba je prekrasna. Doslovno, nikad nisam vidio nekog tako crvenog. Stavit ćemo ga u kantu s ulovom. I upravo sada, ako pogledamo iza mene, ovo mjesto je sada stvarno čisto. Pregledajmo područje. Javi mi. Helen, ti imaš oko za ribu. Javi mi ako ih vidiš. Plava. Isuse, ne mogu vjerovat. Nema šanse. On bježi, afrički ciklid. Molim te, uđi u mrežu. O Bože, brz je. Mislim da sam ga ufatio. Jesam, uvatio sam ga. Helen je uočila. O moj Bože, taj je prekrasan. Pogledaj tog. To je stvarno super. To mi je do sad najdraži. Još jedan afrički ciklid za našu kolekciju. Mislim da su sada 3. Ide nam dobro. Još malo pregledajmo područje. Vidi ovo. Vidi kako je voda bistra. Samo kažem, o moj Bože. Što je to? Što je to? Odmah ispod vodopada. Jesmo li ga uhvatili? Ne, nije bila gambuzija. Bio je veći. Jezmo! Nema šanse. To je mali Oskar. Pogledaj ga, baš je fora. I ovaj je prekrasan. Što je s tim Oskarima? Tako su lijepi. Vidio sam ga ispod pokretnog vodopada, vjerojatno je lovio gambuzije. Spasiti ćemo ga. Uskoro sve će biti isušeno i zatrpano. Svaka ulovljena riba... Ne, ispustio sam ga iz ruku. Ne! Molim vas! Uvatio sam ga. Uspio sam i opet se iskupio, ljudi. Ispustio sam ga iz ruku, a onda sam ga opet uhvatio, ljudi. Iskupio sam se pred svim hejterima koji me zovu smotanac. Evo vam ga. Ne, vrati se u mrežu. Opet sam to napravio. Odmah u kantu, nećemo ga vaditi iz mreže. To je to. Dečki, oprostite, ne znam što se događa. Upravo smo pregledali ovo područje. Ulovili smo još jednog afričkog ciklida i malog Oskara, bilo je super. Idemo do druge cijevi gdje smo vidjeli veliku zmiju i velike ribe, pa ćemo pokušati ih uloviti. Kasnije ćemo se vratiti, provjeriti i odnijeti ribe kod mene. Prvo moram saznati koja je bila velika riba. Pazi na tu zmiju. Ne znam gdje je sada, možda je u svojoj maloj rupi. Je li to zmijoglavac? O, Isuse Kriste, to je zmijoglavac. Velik je. Ok, mislim da je to ona velika riba. Gađao sam je mrežom. Gdje je? Sve je prljavo i zastrašujuće. Vidim joj leđa. Spreman, budi dobar. Bože moj, dodirujem ga. Što radiš? Prošao mi je između nogu. Imam ga. Isuse Kriste. Pogledaj kolika je ta zmijoglava riba. Ova stvar... Stani. Ne. Smiri se, veliki. Wow, pogledaj kako je lijep. O Bože moj. Pogledaj narančastu boju na tom zmijoglavcu. Prave boje za parenje ovdje. To može značiti da je unutra ženka i da se pare. Dečki, danas spašavamo svaku ribu koju ulovimo. Ali ne iz zmijoglavca. Već znate. To je ilegalno, ali mislim da će mu ovdje za sad biti dobro. Hodaju po kopnu i preživljavaju u ovim uvjetima. To je lijepa riba, veliki zmijoglavac, ali ga moramo vratiti natrag. On će to napraviti, da, naravno. Pa ulovili smo zmijoglavca. Sada ćemo vidjeti možemo li uloviti zmiju. Ne. Bože, ne mogu vjerovati da sam opet u ovoj vodi. Ovdje je zmija. Mislim da ovdje ima još riba. Wow, što je to? Još jedan divovski majanski ciklid i mrtva plava sunčanica. Pogledaj, fuj. Ogroman, doslovno masivan. On piški, njac. To je čudovište od majanskog ciklida. U redu. I trenutno imamo toliko riba unutra, morat ćemo putovati niz kanal i odmah ih pustiti da ih spasimo. On stvarno jest? Wow. U redu. Evo ih, hajde dečki. Imamo puno ribe u kanti i kornjaču. Lenaj basket broj 4. I opet kornjača. Ti somovi su baš smiješni. Napravit ćemo još jedan posljednji pregled kod prvog i drugog tunela. Da vidimo možemo li pronaći još koju ribu prije nego što bude prekasno, prije nego što sve zatrpaju. Sve ćemo odnijeti kući i staviti u moj ribnjak. Vidimo se. Pogledaj kako je to jezivo. Pogledaj. Možemo vidjeti skroz do kraja. Čekaj, vidiš li ono svjetlo dolje? Izgleda kao mala osvjetljena soba. Malo je jezivo. Ok,
Ako želite da to istražimo, skupite 10.000 lajkova i otkrićemo što je ta soba. Pogledaj sve ovo smeće ovdje. Smeće. Prvi put kad smo došli ovdje bilo je puno gore i zapravo smo pokupili svo smeće. Sad izgleda puno bolje, ali kao što možete vidjeti još uvijek ima smeće. Isuse, Helen, narančasti rak, ogromni narančasti rak, izašao je iz vreće. Oh, voda. Evo ga. Pogledajte tog ogromnog narančastog raka, ljudi. O moj Bože. Znali smo da ovdje ima plavih, ali ovo nismo znali. O, nemoj me štipati. O, njegova kliješta su velika. To će... Au! Oli me, kliješta su ogromna. O moj Bože. Pogledajte tog ogromnog narančastog raka, najveći je kojeg sam vidio. Prije smo tu lovili puno plavih. U jednoj noći ulovili smo 6 ili 8, a nismo znali za narančaste. Ludo. Pokupit ćemo sav ovaj otpad, to smo i planirali napraviti, i pokušat ćemo pomoći okolišu koliko god možemo. Ovo je stvarno super ulov, ljudi. Hajdemo ga staviti u tu kantu. Definitivno ga dodajemo u rakovski poligon. Danas je sve narančasto, prijatelji. Narančasti rakovi, narančasti Oskar. Baš sam uzbuđen što ćemo se vratiti kući i staviti ih u ribnjak. To ćemo sada i napraviti. Tužna je ova situacija, ali radimo najbolje što možemo i spašavamo puno riba. Ako želite da se vratimo i napravimo treći dio spašavanja riba na ovom mjestu, dolje ostavite like. Ali za sada, ljudi, vidimo se kod mene kući. Dobro, ljudi, vratili smo se kod mene kući i počinjemo ovdje kod Oskarovog ribnjaka. Biće dosta bučno jer voda izlazi iz filtera. Dodajmo onog fora crvenog Oskara u Oskarovu vojsku. Ribnjak izgleda nevjerojatno. Voda je kristalno čista i nikad nije bio bolji. Ovaj tip je savršen dodatak. Doslovno savršen, baš fora. 3, 2, 1... Evo ga, super! Znate što, kad smo već kod toga, dečki, ovdje stavljamo i jaguar ciklide. Imamo nekoliko velikih. Dodajemo jaguara u vojsku Oskara. 3, 2, 1... Evo ga, super dečki. Sada ćemo otići do jezerca s ciklidima i staviti afričke ciklide unutra. I evo nas kod jezerca s ciklidima, pogledajte dečki. O, tamo je žaba. Što ima, prijatelju? O, evo našeg ulova afričkih ciklida. Imamo 3. Kao što rekoh, to mjesto se uništava, a nekad ih je bilo puno više. I dodat ćemo ga u moje jezerce s ciklidima. Eto ih, prekrasni plavi ciklidi. Pogledaj ovo, ogromni narančasti rak. Mislim, ovo je stvarno nevjerojatno. Imamo nekoliko velikih narančastih rakova u mom akvariju za rakove trenutno, ali mislim da bi ovaj mogao biti najveći. Hajde da ga ubacimo. I što su oni veliki o kojima sam pričao? Ogromni narančasti rakovi. A ovaj tip je definitivno puno veći. Odmah ćemo ga dodati pokraj ovoga. O moj Bože, potpuno ga je uništio. Puno je veći. Dodajemo i ovog tipa. Ovo je piket ciklid kojeg smo ulovili. Donat ćemo ga u ribnjak sa ciklidima. Ovo je prva pajke koja ulazi. Trebao bi se snaći. Riba malo izgleda kao mala zmijoglavka. U redu, ljudi, sada smo kod akvarija Tiki Hut s bebom Oskarom koji nam je skoro pobjegao. Smiri se, on je pravi skakač. Stavit ćemo ga u akvarij Tiki Hut. Evo ga, ode. Pogledajte kako snažno pliva, izgleda odlično. Pa ekipo, danas smo ulovili puno stvarno fora riba iz malog potoka koji se trenutno uništava. Pokušavamo spasiti što više riba od tamo. Ako želite da se vratimo i napravimo treći dio, kao što sam rekao, idite dolje, ostavite like, komentirajte dolje, pretplatite se ako već niste. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!